Vremena velikih industrija koje zapošljavaju velik broj radnika uglavnom su iza nas. I dalje postoje dobri i kvalitetni primjeri, no na tržištu je više malih i srednjih poduzeća koja su barem u ovome dijelu Hrvatske na sebe preuzela najveći dio gospodarske aktivnosti. Svjesni toga, u Đakovačkoj gradskoj upravi i ove su godine odlučili pomoći upravo njima. Ukupno 188 korisnika, potpisali 222 ugovora, vrijednosti nešto preko 2 milijuna kuna. Evo, grad Đakovo i ove godine nastavlja zapravo dobru praksu podupiranja malog i srednjeg poduzetništva uz ovih preko 2 milijuna kuna. Još je uz to ugovoreno i 600.000 kuna potpora u poljoprivredi. I time zapravo zaokružujemo onaj naš, i kako je bilo planirano proračunom, 2.600.000 kuna potpora, znači, u poljoprivredi i gospodarstvu. Često znamo čuti kako je razvoj gospodarstva, koje onda osigurava dodatna i sigurna radna mjesta, najbolja demografska mjera. Istovremeno zaposleni roditelji trebaju imati sigurno mjesto na kojem će ostaviti svoje dijete. Kako bi njihove usluge bile što bolje i kvalitetnije, na ovaj gradski natječaj prijavio se i Đakovački vrtić. Prijavila sam se na javni natječaj grada Đakova, koga svesrdno podržavam i ja vjerujem i svi poduzetnici našeg grada. Meni će ta sredstva doći jako dobro za poboljšanje statusa cijelog vrtića, za novac je već utrošen za nabavu didaktičke opreme i za još neke stvari koje će u svakom slučaju olakšati meni kao poduzetnici poslovanje. Slične mjere poput ovogodišnjih isplanirane su i u Đakovačkom proračunu za nadolazeću godinu. Ako bude situacija nepromijenjena, odnosno ako uobičajena, kad smo imali period korone, ta smo i naše mjere zapravo malo restrukturirali ih u skladu sa potrebama, tako ćemo i iduće godine, ako se pokaže da bude eskalirala ova energetska kriza, eventualno možda povećanjem nekih cijena, onda ćemo opet razmisliti da naše potpore možda usmjerimo i u tom smjeru. No, vidjet ćemo šta će biti. Evo, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, do 3. mjeseca fiksirane su sve cijene. Valja podsjetiti da mi zapravo energente i kućanstva i poduzetništvo plaćamo debelo ispod tržišne vrijednosti i nadamo se da će tako na tim razinama ne ostati iduće ljeto. Đakovačka gradska vlast odustala je od modela najbržeg prsta kada je riječ o dodjeli potpora. Odustali smo od one metode tko prvi preda njemu potpora. Uspjeli smo razraditi sustav bodovanja i drago mi da je on primijenjen prvi put pri ocjenjivanju potpora ove godine. To je sustav koji je i pravedniji i praktičniji i bolji, i evo, drago mi što grad Đakovo odustaje od one jednostavne metode najbržeg prsta. Recimo na kraju kako se ove potpore dodjeljuju za već ostvarene investicije. Stoga svi oni koji planiraju prijavu 2023. godine neka čuvaju svu potrebnu dokumentaciju i račune.